Bila je to prilika za osvrnuti se na godinu koja je na izmaku sve postignuto, ali i ono što će uslijediti. Prebogata sadržajima, 2017. je za Umjetničku galeriju Dubrovnik bila uspješna kako vidljivim, tako i onim unutarnjim, infrastrukturnim djelatnostima, koje se ne bi ostvarile bez podrške i pomoći grada Dubrovnika, a ravnatelj galerije osvrnuo se na neke od njih. Izmjenu lifta, obnovu cijele zgrade i napravili smo projekt obnove jednog dijela aneksa zgrade do najvećih izložbi koje su imali Srđana Vukrčevića, Ahmeta Ertuga. I ono što je meni nekako osobno najdraže bilo i najvažnije je radionica 4 mjeseca koja je trajala likovna za 75 dubrovačke djece. Dizalo je prestalo funkcionirati 70. godina prošloga stoljeća, a osnovna ideja u njegovom postavljanju jest da osobe s invaliditetom mogu doći na sve katove galerije i pogledati postave izložbi. Za lift je napravljen projekt, on je upravo kod konzervatora na odobravanju i do veljače 2018. godine će biti realiziran. Za ovu prigodu izrada božićnog drvca prepuštena je dubrovačkoj umjetnici Marijani Vukić-Pende, koja je ideju pronašla u evociranju uspomena na nekadašnju tvornicu Tup, koja je duboko urezana u kolektivno sjećanje Dubrovčana. Pogledajte kako svijetli, ono osvjetljava cijelu prostoriju zajedno s ovim prekrasnim kaminom, stvara atmosferu doma, jer ova kuća je prvenstveno bila nečiji dom, a tek je onda postala galerija za sve nas. O vrijednosti i značaju umjetničke galerije svoje mišljenje je dala i zamjenica gradonačelnika. A ova današnja prilika i sve ove lijepe blagdanske novine koje smo evo vidjeli zapravo su jedan lijepi dodatak ukupnom bogatom programu umjetničke galerije Dubrovnik. Ja čestitam zaista i vodstvu i svim djelatnicima na ostvarenim uspjesima ove godine i na ovo lijepoj prigodi ovog malog domjenka i ovog kamina koji pruža osjećaj doma. Sudeći prema najavama, i nova bi godina umjetničkoj galeriji, ali i gradu Dubrovniku, mogla donijeti velike izložbe, vrhunske umjetnike, što i priliči gradu u kojem vlada kultura.